Dobar vam dan i dobro nam došli ovdje na stadion Maksimir, u ložu Maksimir, gdje smo se bili okupili prije neka 2 mjeseca, nešto malo manje, i krenuli smo optimistično i vedro unatoč teškim vremenima u novu priču, Dinamovu novu priču o zakladi Nema predaje, koja je službena zaklada građanskog nogometnog kluba Dinamo, i s ponosom je ubrzo nakon toga pokrenuti prvi natječaj za donacije udrugama iz određenih područja rada. Dinamova zaklada prva je zaklada nekog sportskog kluba u Hrvatskoj i na ovim prostorima, a bavi se aktivnostima i programima iz 3 područja rada: integracija osoba s invaliditetom u nogomet i društvo, socijalna solidarnost i pomaganje mladim talentiranim sportašima. Mi smo svi skupa sretni i ponosni što smo već i u samim počecima imali mogućnost da kroz ovaj natječaj jednake mogućnosti za sve osiguramo financijsku pomoć udrugama kojima je potrebna potpora u vidu novčanih sredstava, a čiji se programi, aktivnosti i zamolbe odnose na konkretna područja u kojima zaklada pomaže. Prvi natječaj zaklade nosi naziv Jednake mogućnosti za sve. Samo ime zapravo sve govori i nije bilo teško doći do njega. To je udruga roditelja djece s poteškoćama u razvoju Vukovarski leptirići. Oni su neprofitna, dobrovoljna, nevladina udruga djece s poteškoćama u razvoju, njihovih roditelja, članova obitelji, skrbnika i ostalih građana sa socijalno-humanitarnim ciljem. Svojim radom žele unaprijediti kvalitetu življenja djece s poteškoćama u razvoju i njihovih obitelji. Osnovni cilj projekta prijavljenog za natječaj je povećanje kvalitete socijalnih usluga koje udruga pruža korisnicima, konkretno nabava suvremene opreme za provedbu logopedske terapije, logopedski set. Ciljevi su opremanje kabineta za logopedsku terapiju, uključivanje nove djece s liste čekanja, praćenje napretka korisnika i poboljšanje stanja djece te interakcije s djecom. S nama je danas i predsjednica udruge, gospođa Viktorija Matin, i lijepo bi ju molio da nam se ovdje pridruži, a ček u iznosu od 20.000 kuna predat će članica upravnog odbora zaklade Nema predaje Iva Cigrovska. Pa evo ovako, lijep pozdrav svima. Udruga Vukovarski leptirići je, lijepo ste nas predstavili, zapravo mlada udruga, postojimo tek 9 godina. Osnovali su ih tek 5 roditelja koji zapravo su tražili pomoć za svoju djecu s teškoćama u razvoju, jer u to vrijeme na istoku Hrvatske nije bilo apsolutno ništa. Dakle, naša djeca su bila diskriminirana po svakom pitanju, nisu imale potrebnu zdravstvenu i socijalnu skrb, nisu se mogli uključivati u vrtić, u redovne škole i tako dalje. I evo, ovaj logopedski set će koristiti 50 djece sa liste čekanja za logopeda. Tako da zbilja nam ovo puno znači i evo, najljepša hvala svima. Spinalne ozljede Zagreb samostalna je neprofitna, nevladina i humanitarna udruga osoba sa spinalnom ozljedom i njihovih bliskih srodnika, te osoba koje su ujedinjene u istim ciljevima. Djeluju na području Zagreba i Zagrebačke županije. Udruga potiče i pruža pomoć svojim članovima i njihovim obiteljima radi poboljšanja kvalitete života. Udruga je na natječaj prijavila projekt Mobilnošću do jednakosti, a donacija će biti iskorištena za kupovinu električnog nastavka bicikla za invalidska kolica koji bi trebali koristiti članovi udruge. Upravo jedno od tih pomagala ovo koje se može pričvrstiti na bilo koja invalidska kolica te omogućava osobama lakše i samostalnije kretanje. S nama je danas i gospodin Janko Erlich-Zdvoržak, predsjednik udruge, pa ga lijepo molim da nam se ovdje pridruži, a ček u iznosu od 30.000 kuna predat će članica upravnog odbora zaklade Nema predaje Amra Peternel. Oprostite da se zahvalim. U svakom slučaju izuzetno nam je drago da smo na ovom prvom vašem natječaju uspjeli mi biti jedni od izabranih udruga. To nam je naravno i zadovoljstvo i poticaj za rad dalje. U svakom slučaju zahvaljujemo se i uopće zakladi Nema predaje i našem zagrebačkom institutu nogometnom klubu Dinamo, koji su uopće došli do toga da i počnu sa ovakvim vrstom rada.
Svjetska organizacija Roma udruga je koja je osnovana s ciljem promicanja, razvitka i unapređenja zajedništva među socijalnim manjinama i drugim narodima i ljudima u borbi protiv diskriminacije, nasilja, rasizma, huliganizma, mržnje i siromaštva u društvu, a osobito na sportskim terenima. Udruga je osnovana još 2009. godine kao neprofitna i nevladina organizacija, a djelatnost organizacije su susreti i druženje, sportski i kulturne manifestacije te predavanja i seminari s ciljem prevencije nasilja, rasizma i diskriminacije. Udruga je prijavila projekt dječje kampa za dječake i djevojčice, pripadnike nacionalnih manjina u dobi od 8 do 15 godina starosti. Djeca će za vrijeme trajanja kampa biti podijeljena u grupe, tako da u svakoj grupi budu djeca pripadnici različitih nacionalnih manjina i djeca s tjelesnim oštećenjima. Cilj kampa je da djeca međusobnom suradnjom dođu do zacrtanih ciljeva i ostvare pobjedu u natjecanju. Oni dakle moraju surađivati međusobno neovisno o tome kojoj nacionalnoj manjini pripadaju, bez obzira na sve različitosti, jer samo tako mogu doći do pobjede. U planu su održavanje 4 kampa: Zagreb, Karlovac, Gunja i Sisak. A s nama je danas i predsjednik udruge gospodin Toti Dedić, dok će ček u iznosu od 40.000 kuna predati član upravnog odbora zaklade Nema predaje Damir Najmenik. Zahvalni smo, sretni i ponosni da je po prvi put povijesna zaklada građanskog nogometnog kluba Dinama omogućila nam jednake šanse, jednake prilike i da zajedno surađujemo na tim poljima. Borba je naša zajednička, ne rasizmu, ne mržnji, ne nasilju, da se poboljša socijalni, društveni život, da možemo da živimo u našoj lijepoj Hrvatskoj i gdje imamo predivne ljude, predivne narode, različite, koji žive u ovoj Hrvatskoj i mi smo ponosni na ovaj današnji dan da možemo podijeliti s vama ovu radost, a nažalost imamo i problema sa ovim covidom, da smo malo i tužni i sretni smo, a evo što kaže ovaj slogan, ova kampanja, nema predaje. Znači, mi ćemo se boriti dok god budemo zdravi, veseli, živi i radosni. Dakle, Dom Nade, udruga za podršku beskućnicima i ostalim socijalno ugroženim skupinama, neprofitna je organizacija sa sjedištem u Zagrebu. Jedan od ciljeva udruga je pružanje pomoći beskućnicima i ostalim skupinama u nepovoljnom položaju koji dolaze iz svih krajeva Hrvatske. Specifičnost Doma Nade je u organizaciji usluge dnevnog, poludnevnog boravka za beskućnike, s obzirom da, nažalost, takva usluga do sada u Zagrebu ne postoji. Udruga je na natječaj prijavila projekt Pružimo im barem osnovno. Dom Nade trenutačno jedini pruža takav tip usluge u svakodnevnom boravku u kojem se osobama sa statusom beskućnika omogućuje boravak u toplom, zalogaj, topli napitak i zadovoljavanje onih osnovnih higijenskih potreba. Donaciju će udruga iskoristiti za financiranje nabavke sredstava koja su neophodna za svakodnevnu brigu o tijelu i odjeći. Drugi dio donacije iskoristio bi se za kupovinu multifunkcijskog printera te 3 prijenosna računala. Ideja je naime da korisnici mogu samostalno pogledati informacije na internetu, napisati, isprintati životopis, skenirati dokumentaciju, dakle da im se omogući da se probaju ponovno integrirati sa domom u društvo. S nama je danas predsjednik udruge, gospodin Daniel Vuga, a ček u iznosu od 50.000 kuna predat će predsjednik upravnog odbora zaklade Nema predaje, gospodin Krešimir Antolić. Evo, i ja sam pod dojmom ovih emocija. U prostoriji sam prepuno i plemenitih ljudi koji rade plemeniti posao. Osjećam se privilegirano i ne mogu vam reći samo koliko smo bili sretni kad smo doznali da smo prošli na natječaju, da je naša prijava prošla na natječaju. Tako da smo ovog puta lili suze, ali od sreće, i na tome vam puno zahvaljujem i u ime naših korisnika i osoblja i volontera Doma Nade koji su zaslužni za ovo što ja stojim danas ovdje, tako da veliko vam hvala svima. Hvala vama, gospodine Vuga, hvala vama.
I Udruga roditelja djece i osoba s invaliditetom Mali princ osnovana je 2007. godine u Ivanić gradu. Udruga danas broji 168 članova, a korisnicima pruža besplatne usluge radne terapije, govorne i fizikalne terapije, pomoć u učenju za djecu, pa igraonice, edukacije, ravnopravno uključivanje u život, usvajanje novih životnih vještina i druge aktivnosti koje utječu na povećanje kvalitete njihovog života. Udruga je na ovaj naš natječaj prijavila projekt Samo želim priliku, socijalna i radna integracija osoba s invaliditetom, koji je usmjeren na integraciju osoba s invaliditetom u odgojno-obrazovne ustanove, u aktivnosti lokalne zajednice i naravno na tržište rada. Udruga će imati 3 smjera djelovanja, a to su pomoć u učenju, prilagođene edukativne radionice za djecu u školi ili vrtiću, sportske aktivnosti za djecu, kreativne i informatičke radionice. Spomenimo svakako i uključivanje djece u sportske treninge, prilagođene treninge za djecu s teškoćama u razvoju i osobe s invaliditetom. S nama je danas predsjednik udruge gospodin Dubravko Pavković, a ček u iznosu od 60.000 kuna predat će upraviteljica zaklade Nema predaje gospođa Vlatka Peras. Dobar dan svima, poštovani članovi uprave. Evo, prije svega želim vam čestitati i želim vam zaželiti uspješan rad vaše novoosnovane zaklade. Dakako, zahvaljujem što ste nas odabrali za ovako lijepi iznos. Prenosim vam pozdrave svih naših članova, volontera i zaposlenika. Evo, kao što ste nas i vi nahvalili, sve ste rekli. Ja sam rekao istinu, nisam ništa hvalio. Udruga Mali princ okuplja osobe s invaliditetom i djecu s teškoćama u razvoju sa područja Ivanić grada i pripadajućih općina Kloštar Ivanić i Križ. Zapravo mi smo tamo nekakvi rubni dijelovi Zagrebačke županije. U sve te navedene aktivnosti koje ste naveli, željeli smo našim članovima pružiti da to sve imaju u svojoj lokalnoj zajednici, jer su bili primorani godinama odlaziti za navedene terapije u grad Zagreb. Uspostavili smo suradnju i sa našim, možda Dinamo poznatim klubom Naftašom iz Ivanić grada, karate klubom Mladost iz Ivanić grada sa našim Naftalanom, gdje ćemo imati plivanje za djecu, karate za djecu, imat ćemo isto tako i nogometne treninge. Ono što je možda na neki način teško predočiti, ali kad vam dijete s teškoćama dođe u neki lokalni klub, na neki trening, pa kaže, aha, ovu moju aktivnost sad financira Dinamo iz Zagreba, automatski se nekako osjeća, ajde recimo ko frajer u svojoj lokalnoj zajednici.